Hvala, da moj ne mjera. Danas je bila prilika, bila iznena čast za 4 pripadnika Hrvatske vojske dodijeliti ovdje stanove koje su rezultat jedne triparitetne suradnje sa Uredom za središnje stambeno zbrinjavanje i gradom Vukovara, Ministarstvo obrane, sukladno našim pozitivnim pravilnicima i zakonima koje imamo. To je jedan od modela zbrinjavanja hrvatskih vojnika, osobito ovdje na području potpomognute državne skrbi, i ja sam uvjeren da će tako činiti u budućnosti, osobito kada ovdje u Vukovaru uspijemo završiti projekt prebacivanja kompletne jedne vojne gardijske mehanizirane oklopne brigade i na taj način i napravimo jednu cjelovitu priču koja će biti na korist hrvatskoj vojsci, hrvatskih građana, ali isto tako promatrano kroz jedan element demografske obnove grada Vukovara, mislim da ćemo itekako naprijediti priču ovdje u gradu Vukovaru i ćemo iznad čast tako pustiti napraviti sada Vukovića. Provođeći nacionalni program stambenog zbrinjavanja, danas dodjeljujemo 14 kadrovskih stanova u gradu Vukovaru. Ovime Vlada Republike Hrvatske do sada je ukupno dodijelila na području grada Vukovara 61 kadrovski stan. Ono što me osobno veseli da možemo vidjeti, dakle, ovdje i različita zanimanja koja su potrebita u gradu Vukovaru, od zdravstvenih koja su nam možda u ovo vrijeme najpotrebnija, do sigurnosnih, dakle, pripadnika Ministarstva unutarnjih poslova, pripadnika Hrvatske vojske. A ono što želim istaknuti ovom prigodom, da i ostali građani i građanke grada Vukovara do kraja godine će dobiti još oko 65 stanova koji se trenutno završavaju, a sljedeće godine ćemo pokušati zbrinuti do 200 obitelji na području grada Vukovara.